gotovo 7%. Ako probajte vi, možete bez ustavljena, slobodno kad dođete na 50 sekunda. Prvi auto. Specijalne namene. Imaju su čak klijenti iz Rusije, dolaze, ako se ovdje rade najviše nivoji. Će od ovoga biti nešto. Mi smo srećni da možemo da pomognemo da se bar demonstrira. Posjeću delegacije Europske unije regionalno obučava ovdje vozača. Sad su skoro pitali, hoće biti problem i ovih izgleda. Ovdje bili ste prvi jedini, ponedeljak i utorak prošli, a djela kompanija Ribic. Imate